Pitomi je kesten medonosno drvo, a njegov plod jedu ljudi i životinje. No danas je u svijetu, pa tako i Hrvatskoj, ugrožen zbog gljivične bolesti raka kestenove kore. Dodatno ga ugrožava i štetnik kestenova osa šiškarica. Pitomi je kesten najrasprostranjeniji u kontinentalnom dijelu Hrvatske u čistim ili mješovitim šumama, zajedno s hrastom kitnjakom i bukvom. I to na oko 15.000 hektara na području uprava šuma Sisak, Zagreb i Karlovac. Ima ga još u Požegi, Koprivnici, Buzetu i čak na otoku Cresu. Svi su kestenovi dijelovi šume podjednako zaraženi gljivom koja izaziva rak kestenove kore, a potječe iz Japana. U SAD-u je tijekom 40 godina uništio čak 35 milijardi stabala. 1938. otkriven je u Italiji, a kod nas 1955. Rak pitomog kestena šteti na način da uništava koru kestena i kambi. Dio iznad rakaste tvorevine se suši i šumari su prisiljeni onda posjeći cijeli kesten. Nakon toga iz panja niče veliki broj mladih izbojaka koji također uskoro bivaju zaraženi. Opet moramo sjeći i tako sukcesivno kroz nekoliko godina slabimo i korijen i cijelo stablo. Na medvednici ima aktivnog raka, odnosno virulentnog soja koji je vrlo jak i agresivan, zatim hipovirulentnog soja. Taj je soj smanjene patogenosti i zadržava se samo na kori kestena. Stablo je zaraženo, ali ga gljiva ne uništava. Sa simptomima hipovirulentnog soja raka na medvednici je od 5 do 25% stabala. Rak kestenove kore rijetko se može izliječiti, ali se može ublažiti. Stabla sa simptomima aktivnog raka se vade, a ona sa simptomima hipovirulentnog soja ostavljaju. Drugi način je da unosimo umjetno hipovirulentne sojeve raznim pastama i imamo način da unosimo hibride kestena, evropskoga i azijskog, prvenstveno ovog japanskog Castanea crenata, i ti hibridi su do neke mjere otporniji, ne otporni, ali otporniji na napad gljive. Uz rak kestenove kore još se 1970. u svijetu pojavio novi problem, štetnik kestenova osa šiškarica. Podrijetlom je iz Kine, 1980. prenesena je u SAD. U Europi se 2001. pojavila u Italiji, prije 10 godina u Sloveniji, a u Hrvatskoj prije 8, najprije na Medvednici. Prije 5 godina pronađena je i na području Lovrana i Samoborskog gorja. Danas je rasprostranjena gotovo po cijeloj Hrvatskoj. Napada samo pitomi kesten. Iz pupa se umjesto lista i cvijeta razvija šiška, znači to je zadebljanje u kojoj se nalazi ličinka koja stvara tu šišku. Njezina štetnost je u tome što znači, smanjuje se prvolisna površina, asimilacijska površina, a ono što je najvažnije to je da se smanjuje broj cvjetova, a time se smanjuje i urod kestena. Urod se može smanjiti za 80 do 100%, posebice kod kestena koji se uzgajaju u komercijalne svrhe kao voćnjaci. Kestenova osa šiškarica se ne prenosi plodovima. Širi se prenošenjem zaraženih biljnih materijala u nova područja, sadnicama pitomog kestena s pupovima u kojima su jajašca. Taj se štetnik širi i samostalnim letom te s pomoću vjetra ili čovjeka. Dođete u zaraženo područje, na primjer na Medvednicu, u vrijeme kada lete osice, to je tamo u lipnju, i ona vam uđe u auto. Vi otiđete sa autom 100, 200, 300 km dalje, na primjer na područje Petrinje ili Kostajnice, otvorite auto, osa izleti van i prenese zarazu. Ili vrlo lako vam, na primjer, se može zavući ispod kragna. Kod kestenove ose šiškarice nisu poznati mužjaci. Bez oplodnje jedna ženka može odložiti i više od 80 jajašaca da bi nastavila generaciju i zato se brzo širi. Osa šiškarica je invazivna vrsta jer je k nama, kao i u druge zemlje, došla iz domovine Kine i nema prirodnih neprijatelja. Jedini učinkovit i ekološki prihvatljiviji način njezina suzbijanja je biološko suzbijanje korisnim kukcem, autohtonim parazitoidom koji joj je prirodni neprijatelj u Kini. To je takozvani Thorimus sinensis. On liječi šumu, da tako kažemo tako, što znači ove osice odlažu svoja jaja u štetne ličinke i onda se umjesto štetnog kukca razvija koristan kukac koji opet zatvara svoju generaciju. Stručnjaci su kod nas ovog korisnog kukca ispuštali prvi put prošle godine u izoliranoj šumi pitomog kestena u Pazinu. Prije 2 tjedna ispuštali su ga i oko Lovrana, gdje se beru poznati maruni. Zatim u Koprivnici oko Karlovca, prošli tjedan na Medvednici, a ovaj tjedan ga ispuštaju na području Ozlja, Petrinje i Hrvatske Kostajnice. Projekt je pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede.
i iskustva su pokazala, ako ispustite po 100 znači jedinki na 2 lokaliteta udaljena 8 km, oni će se spojiti za 5 godina. Znači da rezultate možemo očekivati, vidljive rezultate za, po mojoj procjeni, 5, 6, 7 godina. U Japanu, SAD-u i Italiji ovo se biološko sredstvo pokazalo vrlo učinkovito. Primjerice, u Italiji, u kojoj se upotrebljava već 10 godina, urod kestena i lisna masa vratili su se na razinu prije zaraze osom šiškaricom. Za sad pitomi kesten kao vrstu nećemo izgubiti, ali kestenova osa šiškarica i rak kestenove kore s globalnim zatopljenjem mogu pridonijeti većem sušenju kestena. Spomenimo da stručnjaci Hrvatskog šumarskog instituta rade zanimljive pokuse na novoj pokusnoj plohi kod Gornje Bačuge, 10 km od Petrinje. Želimo iz populacije kestena pronaći stabla koja rađaju krupnim plodovima i po mogućnosti da su ti plodovi sa većim sadržajem šećera, što bi bilo vrlo interesantno za tržište. Za kraj dodajmo da se zbog globalizacije i intenzivnog prometa štetnici posebice brzo šire na nova staništa i ugrožavaju zdravstveno stanje šuma. Neki su i velika prijetnja bioraznolikosti autohtonih šuma. Zbog toga valja provoditi sve stručne mjere kako bi se šume očuvale, jer su one pluća i zeleno srce našega planeta.